U studiju mi se pridružila Marijana Petir, eurozastupnica. Dobar dan, odnosno dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam vas i zahvaljujem na pozivu. Evo, prvi puni petogodišnji mandat hrvatskih europarlamentaraca bliži se kraju. Idu nam uskoro i novi izbori, svojevrsni lakmus papir, možda i za predsjedničke izbore i nekakav poligon na kojem će i veće i manje stranke pokazati što mogu. Kako biste vi definirali ovih 5 godina koje je prošlo, uspješnost ili neuspješnost i vas i vaših kolega? Pa sasvim sigurno bilo je puno uspješnih projekata na kojima smo radili, ali sigurno da za budući mandat i za sljedeće razdoblje bi bilo poželjno da Vlada Republike Hrvatske zajedno sa svojim resorima već na početku novog saziva sjedne sa europarlamentarcima da se dogovore neki prioriteti oko kojih će biti zajednička stajalište, da ta komunikacija bude malo tješnija nego što je bila do sada, jer se nama često znalo događati da mi u stvari otkrivamo određene potencijalne probleme za Hrvatsku i onda reagiramo koliko smo u vlastitim kapacitetima u mogućnosti. Bilo bi puno lakše funkcionirati kada bi sve službe koje su možda već proučile dokumente, ta stajališta ili neka upozorenja poslala na vrijeme i bilo bi jako dobro kad bi se možda napravila bolja preraspodjela članstva u odborima, jer sad vidimo da je većina naših europarlamentaraca u vanjsko-političkom odboru, a nas je jako malo u odborima gdje se donose konkretni zakoni koji će se kasnije morati implementirati u naše zakonodavstvo, jer znamo da 70% zakonodavstva moramo iz Europske unije prenijeti kod nas, pa nam nije svejedno ko će tamo sjediti i kako će nas zastupati. Kako bi rekao ministar Krstičević, da se dogodi svojevrsna sinergija između ljudi koji sjede u Europskom parlamentu i na Banskim dvorima, zar ne? Mislim da se zna koji su ciljevi i nekakav master plan da bude. Jako je važno u stvari postaviti te dugoročne ciljeve općenito i za Hrvatsku, bez obzira koje vlade u budućnosti dolazile, bile desnog ili ljevog centra, jer mislim da nije dobro da se sa svakom vladom mijenjaju prioriteti, a onda te prioritete svakako i zastupnici u Europskom parlamentu trebaju znati i tamo puhati u isti rog. Naravno da mi pripadamo različitim političkim opcijama i da se oko nekih stvari nikad nećemo složiti, ali kad je riječ o nacionalnom interesu, tu vjerujem da možemo postići zajednički jezik i na taj način se ponašati. Dobro, pretpostavljam da bez obzira na različite boje ili neka uvjerenja, svi želimo i želite bolju poljoprivredu, bolje proizvode, čime se bavila gospođa Borzan i ostale stvari. Dojam građana s kojima sam razgovarala, pa evo i moji medija, je da naši europarlamentarci, ovi koji su dakle završili taj puni mandat, svatko od vas izabrao nekakvu svoju nišu, da tako kažemo, i odlučio je raditi na tome. Ali da tu nije bilo nekakve, ovo što i vi kažete, velike usklađenosti, pa nisam samom vladom, to tako izgleda za sad. Pa u međuvremenu su se promijenile 3 vlade, tako da sigurno da se može vidjeti da nam olakšam, ni s jednom. Gradacija. Pa ja bih ipak rekla da sa dolaskom ove vlade, posebno kada je gospodin Stier postao ministar vanjskih poslova, se prepoznala ta otvorenost, jer mi smo ponovili da imamo određene probleme u komunikaciji i to se rješavalo. Vratit ćemo se na analizu parlamentaraca. Razgovarat ćemo i vi i ja o ovom, kako je gospodin Maras rekao, zbrajanju institucija 1+1 i 2+2. Vratimo se trenutak da napravimo svojevrstan rezime ovog posla do sada. Suradnja sa gospodinom Stierom pozitivna, koliko sam vas shvatila. Tako je, dakle, sa dolaskom nove vlade i kad je gospodin Stier postao ministar vanjskih poslova, mi smo ponovili da imamo taj problem u komunikaciji, da ne dobivamo kao zastupnici stajališta Republike Hrvatske, što je problematično, i da počesto sami otkrivamo određene probleme, jer moramo biti svjesni da smo nova država članica i da smo još uvijek u fazi da moramo tražiti iznimke, da to treba biti dobro pripremljeno. Tako da stvari se jesu pomaknule nabolje, ali to je daleko od idealnog. Primjerice, ja sam uspjela zajedno sa svojim cijelim timom ustanoviti da bi za nas bilo totalno pogubno kada bi se uspostavila bazna godina za vrednovanje apsorpcije CO2 koju vrše šume, a koja je bila predviđena od 1991. do 1995. kad smo mi imali domovinski rat i kad smo bili pod okupacijom. Dakle, naravno da smo mi imali tada šume, imamo ih i danas, da su one i tada i danas apsorbirale CO2, ali nismo mogli s njima gospodariti. I u tom smislu sam tražila iznimku koja je uvažena, koja je omogućila sada drvnom sektoru da gospodari sa 40% etata, a vladi Republike Hrvatske da ne mora plaćati 100 milijuna eura penala. Ali to smo mogli napraviti zato što
pratimo taj sektor poljoprivrede i zato što i u smislu struke nekako jesmo u tom sektoru. Ali sad zamislite u onim odborima gdje nemamo ni jednog predstavnika, a takvih ima 10-ak odbora, koliko možda stvari prolazi ispod radara. Zato je dobro da se uspostavi ta koordinacija. Jer primjerice, ja kad sam postala zastupnica vidjela sam da u stvari sve države članice primaju subvencije za zdrave obroke u školama, osim Hrvatske. I onda sam radila godinu dana sa kolegama u Odboru za poljoprivredu da se promijeni zakonodavni akt kako bi Hrvatska ušla na popis država koje primaju tu subvenciju, što nije nevažno jer prema zadnjem istraživanju oko 17.000 djece u hrvatskim školama si ne može priuštiti nikakav obrok. I evo sa prošlom školskom godinom je taj projekt krenuo. Djeca u osnovnim školama dobivaju zdrave obroke voća, povrća i mlijeka. To sufinancira Europska unija, a naši poljoprivrednici u stvari su dobili novo tržište, dakle mogu u škole prodati svoje proizvode. Da, želite reći puno se toga može, ali morate znati što. Upravo tako. Što se može? Upravo tako i moramo znati stajališta, jer jasno je da mi ne možemo u svakom detalju možda biti toliko kompetentni koliko su stručne službe koje su zaposlene u ministarstvima. Ponekad se traže određeni izračuni. Dakle, kad se borimo za iznimku, kao što je bilo u slučaju šuma ili kad sam izborila da se stavi na popis obeštećenja zbog ruskog embarga i naše proizvođače jabuka i mandarina, onda vi u sljedećoj fazi morate podastrijeti podatak, a koliko je to, koje su to količine ili ovdje koliko je to emisija CO2. Dakle, to moraju ipak stručne službe raditi i zato je važna ta komunikacija i sinergija. Može se puno napraviti, najveći dio posla se odvija u odborima, najmanje ono što vi vidite na onoj plenarnoj sjednici 1 minutu našeg govora. To mi je prethodio dugogodišnji rad na nekim fajlovima. Ja sam primjerice na klimatsko-energetskom paketu radila gotovo 2 godine, pa se tek onda usvojio Zakon o obnovljivim izvorima energije, o energetskoj efikasnosti. Dakle, tu je važno da mi ugradimo naše interese, naša stajališta kako bi onda kroz zakonodavstvo u stvari omogućili našim građanima da osjećaju određene benefite i da žive bolje. Što je s tim famoznim povlačenjem novca iz fondova? Kako vi gledate na to? Pa još uvijek to ide relativno sporo. Naravno da je došlo do pomaka i da je sad ugovaranje u jednoj visokoj razini, ali naravno imali smo onih kaskanja i mukotrpnih početaka gdje se operativni programi nisu donosili kako treba, a bez tog u stvari i nakon što ih komisija odobri nema natječaja. Onda smo vidjeli posebno u ovom sektoru koji ja pratim, sektoru poljoprivrede, bilo je namještanja natječaja pojedinim tvrtkama, pa Europska komisija obavila nadzore, pa se tu vuklo drž ne daj da se spasi što se spasi da. Tako da je iskoristivost još uvijek slaba i to je ono što me brine. Ja sad čekam najnovije podatke Europske komisije da vidim do kud smo stigli, no sasvim sigurno potrebe na terenu su izuzetno velike. Vidimo posebno Slavonija, mladi odlaze zato što ne mogu dobiti posao u svojoj struci. Postoji plodna zemlja koja bi se mogla staviti u funkciju kroz bavljenje poljoprivredom. Mladi bi se mogli samo zaposliti, a to se ne događa. Vratit ćemo se. Evo, kaže ministrica u jednom trenutku, provjeravaju se te diplome, tu je bila sad nekakva lažna diploma, ide se u provjeru, treba očuvati povjerenje građana. Povjerenje građana, mislim, ne može to očuvati nešto čega nema ili ima jako malo. I nije to samo sad pitanje diploma, to je sad pitanje i ove famozne političke trgovine, zapošljavanja rodbine, prijatelja, braće, kćeri, sestara i ostalog. Kako vi komentirate tu političku trgovinu? Bilo je, sad je već i par prijava bilo ozbiljnih, DORH se i bavi nekakvim prebjezima s jedne strane, a druge strane kako komentirate ovo što se počelo tresti i u HSS-u? Dakle, ne trese se više samo u SDP-u, kojim smo se dugo intenzivno bavili. Pa prije svega mislim da građani nemaju povjerenje u sustav zbog toga što u sustavu vlada klijentelizam i nenormalno je da u 21. stoljeću se mi bavimo sa lažnim diplomama. Dakle, što se radilo do sada, da se zapošljavalo ljude, a nije se provjeravalo diplome. Koja je to poruka nekom koji je redovito studirao, koji je možda ulagao financijska sredstva u svoje školovanje, koji je u svoje školovanje morao možda raditi noćne smjene? Kakva je to poruka ljudima koji su vrijedni, pošteni, marljivi i
i Radišni. Da ode u Irsku. Dakle, ja sam totalno šokirana uopće sa tom aljkavošću u sustavu, posebno kad je riječ o državnoj upravi koja ima sve instrumente da provjeri koga se doista zapošljava. Jedino ako je i tu slučaj bio zapošljavanja po babi i stričevima, kako se kaže narodski, pa onda vjerovatno nije bilo potrebno zalaziti u dublje detalje. Ali i vi i ja dobro znamo da već godinama živimo u sustavu koji zapošljava po babi i stričevima. Ali to treba, mislim, nije ni vama to prvi glas. Ali taj klijentelizam treba doista prekinuti jer će nestati to zdravo tkivo hrvatskog naroda. Dakle, ljudi su razočarani kad vide kako sustav funkcionira, da ne mogu svoje sposobnosti, svoj trud i rad pošteno živjeti. Nije čudno da onda odlaze u neke druge države potražiti sreću. Dakle, to nije normalno. Kao što nije niti normalno da se ne želi promijeniti izborni sustav, jer da imamo pošteni izborni sustav u kojem bi građani mogli birati svoje zastupnike imenom i prezimenom, onda bi ti zastupnici itekako imali odgovornost prema onima koji su ih izabrali, pa se ne bi događale ovakve trgovine, ovakvi prelasci i ovakav show program koji gledamo svakodnevno i čudimo se kako je to uopće moguće. Kom ti ljudi odgovaraju, da li će oni proći nekažnjeno, da li su oni doista primili određena financijska sredstva ili neku protuuslugu za taj svoj čin ili su naprosto nezadovoljni stranačkim politikama, napustili svoje političke stranke, što također je moguće jer vidimo da u hrvatskim političkim strankama demokracija već odavno ne stanuje, da se doslovce za izgovoreno mišljenje sankcionira, suspendira, izbacuje. Vi ste spomenuli HSS, evo ja sam imala priliku čuti s nekim kolegama koji su bili prošli tjedan na glavnom odboru gdje je predsjednik HSS-a Krešo Beljak pokušao fizički nasrnuti i izbaciti iz prostorija gdje se održavao glavni odbor predsjednika regionalne organizacije Slavonije samo zato što on ima drugačije mišljenje od njega. Što se tu događalo? HSS je demantirao ono što smo čuli da se događalo, a to je da je dio članova tražio da on ode, navodno radi one rečenice o bratstvu i jedinstvu. Je li to istina? Pa nije to jedini razlog. Nije to jedini razlog zašto se tražilo da Krešo Beljak ode. On je uveo diktaturu proletarijata u HSS. Od kad je on tamo, dakle, jednostavno nikakvi normalni politički demokratski procesi ne mogu zaživjeti. On doista suzbija svačije mišljenje odmah u začetku. Ko ne misli jednako kao on, nema što raditi u stranci. Čuli smo na kraju krajeva izjave i potpredsjednice stranke i saborske zastupnice. Čuli smo predstavnike regije Slavonija koji su ogorčeni, koji su javno tražili Beljakovu smjenu. On je njima poručio da će ih suspendirati i izbaciti i nakon tog je nastala cijela drama na glavnom odboru. Potom su oni napustili sjednicu. Dakle, Krešo Beljak je politički kameleon koji po potrebi daje izjave koje se trebaju svidjeti određenoj populaciji ili određenoj javnosti, no on je iz temelja promijenio vrijednosti najstarije stranke u Hrvata. Oni koji su članovi stranke, oni ne prepoznaju više kojim putem to HSS ide, jer danas je jedna politika, sutra je druga politika i meni je zanimljivo i drago mi je da USKOK ovako brzo reagira po prijavama Kreše Beljaka, no nije mi jasno zašto već godinama drži u ladicama prijave koje su drugi podnijeli protiv Kreše Beljaka zbog opravdane sumnje u korupciju koja se odvija u gradu Samoboru gdje je on gradonačelnik, gdje su ljudi koji su bili dijelom tog lanca kao svjedoci pokajnici se obratili USKOK-u i tražili da se provede istraga, do danas tu nema nikakvih rezultata. Tako da bih voljela da ne postoje ta dvostruka mjerila, da USKOK primjenjuje svoja načela i na jedne i na druge i na treće. I onda bi mogli reći da će građani povratiti to povjerenje u sustav, jer pred zakonom trebaju biti svi jednaki, za svoja nedjela svi trebaju jednako odgovarati. A zašto bi USKOK štitio, ako vi to tako kažete, Krešu Beljaka? Zašto bi se to događalo? Pa teško mi je reći, ali čini mi se da se danas je li Krešo Beljak toliko jaka politička persona da se to događa? Pa ne, ali možda neko računa sa njegovim ručicama. Nikad ne znate ko s kim komunicira, zašto je Krešo Beljak bio kod gospodina Bandića samo mjesec dana prije nego što se načulo da će gospodin Mađar preći ili da će glavni tajnik stranke glasovati za proračun u gradu Zagrebu. Možda možemo i drugačije razmatrati ovu situaciju. A kako gledate na poteze tog istog Beljaka koji je izbacio jednoga i drugoga? Sjećam se što se dogodilo sa gospodinom bivšim glavnim tajnikom
Ćorića? Pa to ne isključuje da ipak postoji određeni dogovor o ovakvoj transakciji koja je napravljena. Ja ne mogu naravno tvrditi da je tome tako, ali dobri poznavatelji situacije kažu da je tu bilo određene komunikacije prije i da se to događalo i u okviru dogovora na liniji Bandić-Beljak. Da li je tu poslije nešto puklo ili nije i da li je ovo sve predstava za javnost gdje Beljak pokušava naći neki svoj prostor da se politički spasi, to će tek vrijeme pokazati. No da se događaju strašne i nemoralne stvari koje duboko pogađaju demokratske procese u Hrvatskoj, to su činjenice, da pojedini političari igraju političke igre i ping-pong, pazeći da im loptica ne padne na tlo, to su činjenice. Zašto vi niste Beljaka prijavili, recimo, ako imate neka saznanja? Ja sam ga prijavila službama koje su nadležne za nepravilnosti i protuzakonitosti koje su se događale u stranci. Znači, prije 2 godine predala sam Ministarstvu uprave sve dokaze o lažiranju skupština na kojima u stvari su nepostojeći delegati birali predsjednike županijskih organizacija i delegate za glavnu skupštinu, a koji su opet birali Beljaka. Dakle, Beljak je ilegalno izabran. Ministarstvo uprave 2 godine čuva to u svojoj ladici i moram reći da sam doista šokirana sa takvom jednom aljkavošću i čak mislim odsustvom odgovornosti, jer imaju sve dokaze, do danas nam niti odgovor nisu poslali i predala sam tužbu Upravnom sudu. Dakle, u tom smislu za ono za što ja imam dokaze itekako sam poduzela aktivnosti. Ne mislim to samo tako pustiti, a za ovo što je prijavljeno USKOK-u, to morate pitati one koji su podnijeli prijave USKOK-u, koji su o tom uostalom govorili u medijima. To su vrlo ozbiljne optužbe na koji način kriminalna hobotnica vlada gradom Samoborom, kako je to financirano i opće je zanimljivo kako gospodin Beljak ima tako veliki medijski prostor u mnogobrojnim medijima sa političkom snagom koja je minorna. Dakle, to nije sasvim slučajno, neko stoji iza toga. Beljak je sasvim sigurno tu da uništi HSS. Meni je žao što sadašnja vlada, Ministarstvo uprave, a onda recimo HDZ, tome pripomaže jer oni ne rade svoj posao. Da rade svoj posao, onda bi Beljak odavno prestao biti predsjednik HSS-a, da rade svoj posao, onda bi imali referendum o izbornom zakonodavstvu, pa bi građani konačno dobili izborni zakon koji bi bio garancija da će se spriječiti ovakve političke korupcije i malverzacije kojima danas svjedočimo, koji su rak rana za demokraciju u Hrvatskoj. I samo kratko pitanje za kraj, što kažete na HSS kao dio Amsterdamske koalicije, sve vezano za europske izbore? Pa pitanje da li će to opstati do kraja, jer mislim da Anka Mrak-Taritaš itekako može procijeniti s kim ima posla i da je već sada shvatila da taj potez sa Beljakom za nju nije najmudriji potez, tako da je pitanje da li će ona zadržati Beljaka i HSS do samih europarlamentarnih izbora u Amsterdamskoj koaliciji, no sasvim sigurno HSS niti svojim svjetonazorom, niti vrijednostima, niti programom ne pripada u tu koaliciju, što samo pokazuje da Beljak isključivo štiti svoje interese, pokušava se negdje uhljebiti i prošvercati, ali mislim da mu to neće poći za rukom. Gospođo Petir, hvala vam na gostovanju.